Za razliku od prošle 42. redovna sjednica Općinskog vijeća Lukavac protekla je u primjerenom političkom diskurzu u kojem su vijećnici razmatrali i usvojili 7 tačaka dnevnog reda koji je u odnosu na planirani dopunjen jednom tačkom. Većina tačaka dnevnog reda odnosila se na budžet naše općine, njegovo izvršenje, izmjene i dopune kao i nacrt za naredni period. Treba istaći da je prije usvajanja dnevnog reda na glasanje stavljen i zaključak kluba SDP-a da se na narednoj sjednici razmatra stanje vodovoda u mjesnoj zajednici Poljice Donje. Pomenuti zaključak nije dobio potrebnu većinu uz obrazloženje da naredno vijeće koje će se formirati nakon lokalnih izbora odluči na kakav će način razmatrati pomenutu informaciju. Sa 21 glasom za i 6 suzdržani vijećnici su usvojili periodični izvještaj o izvršenju budžeta općine Lukavac za period 1.1. do 30.6. ove godine. Iz izvještaja je vidljivo da su prihodi i primici ostvareni u iznosu od blizu 6 miliona konvertibilnih maraka ili 69% planiranog budžeta na šestomjesečnom nivou. Zabilježeno je 2% veće ostvarenje prihoda u odnosu na isti period prošle godine, na što je najviše utjecao evidentirani kapitalni grant iz IPA fondova u iznosu od 402.000 konvertibilnih maraka. Na šestomjesečnom planu ostvareno je 92% poreznih prihoda, što je za 1% manje u odnosu na prošlu godinu. Povećanje poreznih prihoda zabilježeno je na poziciji porez na promet nepokretnosti od pravnih lica, koji je povećan za enormni 189%. Međutim, zabilježeno je manje ostvarenje PDV-a za 17%, zbog, kako se navodi, promjene koeficijenta raspodjele sredstava prema općini Lukavac, gdje je samo u zadnjih 6 mjeseci naša općina oštećena za 325.000 konvertibilnih maraka. Većinom vijećničkih glasova usvojene su izmjene i dopune budžeta općine Lukavac za 2016. godinu kao i nacrt budžeta općine Lukavac za 2017. godinu sa okvirnim planom za 2018. i 2019. godinu. Nacrt budžeta je usvojen u zaključak da isti može poslužiti kao osnov za izradu prijedloga budžeta. Također, zadužena je općinska služba za budžet i financije da provede javnu raspravu koja će trajati 60 dana, a nakon sumiranja rezultata da se napravi izvještaj o provođenju iste te sa prijedlogom budžeta dostavi općinskom vijeću na razmatranje. Uz isti zaključak sa 21 glasom za i 6 suzdržani usvojen je nacrt odluke o izvršenju budžeta općine Lukavac za 2017. godinu. Većinom glasova data je saglasnost na nacrt ugovora o prodaji neizgrađenog građevinskog zemljišta javnog preduzeća Elektroprivreda BiH, a zaključkom je dato ovlaštenje općinskom načelniku za vođenje daljnjih aktivnosti vezano za predmetni ugovor. Na ovoj sjednici imenovan je privremeni upravni odbor javne zdravstvene ustanove Doma zdravlja Lukavac, a u okviru vijećničkih pitanja inicijativa vijećnik Faik Sefić iz Stranke za Bosnu i Hercegovinu u ime grupe građana plaža Jezera Modrac podnio inicijativu o rješavanju problema dolaznog puta za 23 domaćinstva koji je, kako istaknuto, u zimskom periodu neupotrebljiv.